Prvi pisani zapis imena Gornji Mihaljevec datira iz 1650. godine. U popisu župa Zagrebačke biskupije za sabiranje milostinje za zavod Svetoga Jeronima u Rimu navode se imena sela u sastavu današnje župe, odnosno općine Gornji Mihaljevec. Sela su uglavnom nastala na križanjima šumskih putova ili na slobodnoj zemlji uz grofovske lugarnice. Predaja govori da je Gornji Mihaljevec svoje ime dobio po lugaru Mihalju. Godine 1789. Gornji Mihaljevec dobiva status župe, a dotadašnju drvenu kapelu zamjenjuje zidana crkva posvećena Svetoj Katarini Aleksandrijskoj. Od tada je Gornji Mihaljevec središte vjerskoga, gospodarskoga, upravnoga i kulturnoga života ovoga kraja. Tijekom 19. i prve polovice 20. stoljeća prostor današnje općine pripadao je Štrigovskome kotaru, od kraja drugog svjetskog rata do 1952. godine Gornji Mihaljevec je općina, a teritorijalnim preustrojem 1968. cjelokupno Međimurje obuhvaćeno je općinom Čakovec. Nakon stvaranja samostalne Republike Hrvatske, područje današnje općine Gornji Mihaljevec pripadalo je općini Štrigova, a status samostalne općine, općina Gornji Mihaljevec opet stječe 1997. Danas je 12 sela uključeno u općinu Gornji Mihaljevec. To su Badličan, Bogdanovec, Dragoslavec Breg, Dragoslavec Selo, Gornja Dubrava, Gornji Mihaljevec, Martinuševec, Preseka, Prhovec, Tupkovec, Vugrišinec i Vukanovec. Prema posljednjemu popisu stanovništva iz 2011. u 32,13 kvadratnih kilometara općine živi 1917 stanovnika u 611 kućanstava. Općina se ponosi velikim brojem raznovrsnih udruga građana koje uspješno djeluju već dugi niz godina. Radom udruga s područja općine Gornji Mihaljevec obogaćuju se sportske i kulturne aktivnosti kraja. Na području općine djeluju osnovna škola Gornji Mihaljevec, dječji vrtić Zipka, ambulanta primarne zdravstvene zaštite, stomatološka ambulanta i veterinarska ambulanta. Na području općine Gornji Mihaljevec djeluje više desetaka firmi, OPG-ova i obrtničkih radnji. Djelovanje tih gospodarskih subjekata u općini govori o uspostavi gospodarskih aktivnosti u okvirima malog poduzetništva
i o dislociranju radnih mjesta izvan gospodarskog i administrativnog centra županije. Atraktivnost krajobraza koja se sastoji od skladnog mozaika šumskih, vinogradskih i poljoprivrednih površina te tradicionalnih naselja, okvir je i pogodan prostor za smještaj turističkih sadržaja, prvenstveno ugostiteljskih i smještajnih kapaciteta namijenjenim seoskom i izletničkom turizmu.